Odbojkaški klub Zrinski kao partner sudjeluje na Erasmus Plus sport projektu i to je već treći u kojem je klub iz Nuštra aktivan. Dva srpska kluba, jedan talijanski, jedan slovenski, dva hrvatska predstavnika. Uz spomenuti Zrinski, tu je i Linga iz Osijeka. Ovaj projekat ima u cilju da razvije mrežu odbojkaških klubova u Europi i prošao je na malim projektnim partnerstvima na Erasmus Plus sport natječaju. Zbog COVID situacije sami projekat je doživio dva produženja koje smo tražili direktno prema Briselu i dobili smo, i tako da zapravo ovaj projekat traje od 2019. godine uz, znači, puno odgoda, puno online sastanaka. Uspjeli smo napokon prošle godine organizirati prvu projektnu aktivnost u Italiji u rujnu. Nuštarsko okupljanje poslužilo je za predstavljanje Vukovarsko-srijemske županije, općine Nuštar i naravno rada odbojkaškog kluba Zrinski. Ovo je dakle svojevrsni povratak Zrinskog na europsku scenu. U pripremi su već i novi projekti, planovi postoje, jedan od njih već je i prijavljen. Drago nam je da u ovom projektu možemo uključiti i naše ženske odbojkaške klubove iz županije, to su Žok Vinkovci i Žok Ena Vukovar, koji će zajedno sa predstavnicom odbojkaškog kluba Zrinski sudjelovati na međunarodnom turniru u Italiji u 6. mjesecu, gdje ćemo najviše, to je jedan od glavnih ciljeva ovoga projekta i zadnja projektna aktivnost je odbojkaški turnir, gdje će sudjelovati u tri kategorije preko 200 djece iz, znači, zemalja partnera na projektu, plus lokalni klubovi iz regije Veneto, iz Treviza. A to će biti, poručuju, kruna ovog projekta. Promocija odbojke, sporta istoka Hrvatske, uz animiranje mladih i pokušaj privlačenja odbojci kao sportu.